Pozdrav svima i dobro došli u novi video. Danas ćemo popričati o činjenici da konačno znamo na čemu smo s Fedom, a prije nego što krenemo, lajkajte video, pretplatite se na kanal, pokažite mi na taj način da vam se sviđa sadržaj kojeg objavljujem i pridružite nam se u Discord chatu u kojem pričamo o vašim i mojim ulaganjima, analizama, individualnim dionica, ekonomiji, burzi i sličnom, pa ako vas zanima imate link u opisu ovog videa gdje možete saznati više o chatu. Uz chat i pristup našoj zajednici gdje se družimo, dobivate pristup alatima kao što su Fastgraphs, Seeking Alpha i po novom Morningstar Premium. Isto tako podsjećamo da iskoristite priliku koja vam se nudi, ukoliko već niste, registrirajte se na Interactive Brokers pomoću linka koji je u opisu videa i dobit ćete besplatne dionice u vrijednosti do $1000, naravno ovisno o visini vašeg ulaganja u prvoj godini. Prošli četvrtak počeo je dosta neugodno i u istom ritmu nastavili smo nažalost i u narednim danima. Prvo smo bili suočeni s informacijom da je dvogodišnja obveznica, koja je inače najosjetljivija na Fedove odluke, prešla 4% i to prvi put još od 2007. godine ususret novom podizanju kamatnih stopa od strane Feda. Tržište je još bilo u zelenom, nije nešto pretjerano obraćalo pažnju na to jer se čekalo 20 sati objava za koliko će se podići kamate i još važnije obraćanje Jeroma Powella u 8:30. Saznali smo da će ovaj mjesec kamate biti podignute na 0,75%, ništa što već od prije nismo mogli pretpostaviti, ali ono što je ključno i zbog čega smo zadovoljni je informacija da Fed cilja kamate povećati do 4,6% i onda stati. Konačno, ali stvarno više konačno znamo na čemu smo i koliko će daleko Fed ići u provođenju restriktivne monetarne politike. 3 mjeseca smo čekali na ovakve informacije, sad smo ih dobili, a do tih 4,6% trebali bi doći iduće godine, a to znači da će naredna podizanja biti manja ili će se preskočiti jedno podizanje kamata u 11. ili 12. mjesecu. Vidjet ćemo. Inače, prema onome što članovi Feda projiciraju, iduća cijela godina bi trebala biti godina visokih kamatnih stopa, smanjenje kamata neki od njih predviđaju tek u 2024. dok velika većina njih cilja na veliko smanjenje kamata tek u 2025. Sve je to naravno podložno promjenama i ovisit će o situaciji u ekonomiji, ništa nije uklesano u kamen. Zanimljivo je vidjeti da su dosta smanjili predviđanja za rast BDP-a s 1,7% koliko su za ovu godinu predviđali samo prije 3 mjeseca, a danas smatraju da će BDP rasti 0,2%. I drago mi je da su konačno rekli kako je, ne uljepšavaju stvari kao što su to radili prije i mislim da se to treba cijeniti. U narednim godinama rast bi se povećao i kretao se malo ispod 2%, što je u redu. Nezaposlenost bi se trebala malo povećati, ali pazite, to je povećanje sa 3,7% na 4,4% i to je ništa. Praktički je i dalje puna zaposlenost, znači tu straha nema. Smatraju da će inflacija dosta ići dolje već iduće godine i smatram da su u pravu po tom pitanju. Kada je riječ o kamatama, rekli smo da ciljaju na najvišu kamatu od 4,6% iduće godine, a ove godine bi trebali završiti na 4,4%. Povećanje je u odnosu na ono što su mislili u 6. mjesecu, ali hvala Bogu da će tu stati i neće ići dalje kao što su neki priželjkivali na 5, 6, 7%. To bi bilo strašno, iako ni ovih 4,5% nije baš bezazleno, smatram da se Fed malo zanio i da su prebrzo povećali kamate, ali vidjet ćemo kakvi će biti efekti na kraju. Mogli bi oni puno ranije krenuti u smanjivanje kamata nego što misle ako ekonomski pokazatelji ne budu zadovoljavajući. Što se tiče njihovog izvještaja, on je jako malo promijenjen. Prošli mjesec su rekli da su indikatori potrošnje i proizvodnje omekšali, a ovaj mjesec su rekli da indikatori pokazuju na skroman rast u proizvodnji i potrošnji. Malo igre riječima, ali sve u svemu ovo ukazuje na poboljšanje. Ovo dalje nije vrijedno spomena jer zapravo i nije bilo promjena. Burza je odmah nakon objave o podizanju kamata potonula, kao da svi nismo znali što će se dogoditi, ali u roku pola sata sve je preokrenuto i to nakon što je Powell počeo govoriti. Nevjerojatno, ali tržište je pozitivno reagiralo na ono što je on izustio. Ubrzo nakon toga opet smo se vratili u minus, znači pravi roller coaster. Razlog je to što je Powell rekao da se vjerojatnost za soft landingom smanjuje i to isto cijenimo. Nemoj nas uvjeravati u nešto što nije moguće, reci kako je da znamo na čemu smo. U danima nakon objave potonuli smo još više i S&P 500 je tehnički oversold, toliko je snažan pad bio. Zadnji put smo oversold bili još tamo u 2. mjesecu ove godine. Nekoliko je važnih stvari koje je Powell izgovorio, a da su važne, kaže da je ovo što Fed radi dovoljno da se inflacija smanji, ja mislim da je možda čak i previše kao što sam rekao, vidjet ćemo, povijest će mi suditi, ali i njima. Kaže da bi teška korekcija u nekretninskom sektoru trebala rezultirati normalnim rastu cijena i slažem se da taj sektor treba primiriti jer je baš red hot kao što i sam kaže.
Spomenuo je da ljudi i dalje imaju dosta ušteđevine i likvidnih sredstava na raspolaganju i smatra da će ekonomija biti jaka. To ćemo još vidjeti, ali nadajmo se najboljem. Rat u Ukrajini može imati utjecaj na sve i svašta, tako da čak i da se SAD u sve savršeno poklopi, može ih zadesiti negativan val koji dolazi iz Europe, budući da je ovdje ekonomija na puno klimavijim nogama, tako da treba biti oprezan, ali sve u svemu po uvjetima kakvi jesu, oni smatraju da će više manje ekonomija uspjeti izdržati situaciju u kojoj se našla. I naravno, što kamate duže ostanu visoko, to će vjerojatno za soft landingom biti niža, ali njima je inflacija vodilja. Budući da bi ona u zadnja 3 mjeseca ove godine trebala početi slabjeti, a to ćemo vidjeti u 11. mjesecu kada se objave podaci za 10. mjesec i nastaviti tako kroz cijelu iduću godinu, vjerujem da će Fed preispitati odluku o držanju kamata ovako visoko. I to je bilo sve od mene za danas, nadam se da sam dao korisne informacije o tržištu, svakako ostavite u komentarima svoje mišljenje, lajkajte video, pretplatite se na kanal i pridružite nam se u chatu. Hvala vam i vidimo se u idućem videu.